Hvala najljepša, dobro jutro svima, srdačan pozdrav iz Zagreba i okolice. Probudili smo se onako malo smrznuti, ali ne damo se, bit će danas jedan zanimljiv dan. Raspravljat će se u Gradskoj skupštini o novom GUP-u na području Sesveta. Hoće li se išta iz toga izroditi, tek treba vidjeti u kasnim informativnim emisijama. Tijekom današnjeg dana bit će zanimljivo dodijeljeni i pehari najboljim mladim sportašima, košarkašima, kad ste već o košarci pričali, naravno u muzeju Dražena Petrovića od 12 sati. O tome će raditi, a za sve vas koji imate problema možda sa tlakom ili sa ostalim nekim zanimljivim bolestinama koje možete izgubiti ako bude sreće, onda trebate otići do Trga Francuske Republike jer će vas tamo pregledati, poput nas koji ćemo sada pregledavati ovu prekrasnu životinju, zahvaljujući našim dragim Facebook prijateljima iz Dumovca koji su došli do zaključka da je krajnje vrijeme da počnemo s jednim svečanim koncertom koji ćemo večeras posvetiti svim ovim lijepim životinjama koje kod vas završe. S nama je Tatjana Zajec, dobro jutro. Dobro jutro. Recite vi nama što se to večeras planira napraviti za sve životinje. Evo imamo prvi koncert ove godine koji smo organizirali. Odlučili smo da je vrijeme da se životinjama u ovoj ambulanti poprave uvjeti i želimo obnoviti ambulantu, urediti ju tako da bi sve životinje i čak i njihovi vlasnici, za one koji su udomljene, ovdje se bolje osjećali i da životinjama bude ugodnije. Nažalost, jako puno dolazi bolesnih i ranjenih i kroz ovu ambulantu prolazi na stotine životinja svaki mjesec. Večeras se očekuje koncert jedan zanimljivih grupa koji će biti na usluzi. 35 kuna možemo pomoći ambulanti. Tko nastupa? Večeras u Vintage Industrial Baru u Savskoj nastupaju to Jonathan, Vertigo, Široke ulice, Justin Johnsons i Luce i koncert počinje u 9 sati i ja mislim da je najmanja stvar za tih 35 kuna da svi dođu, dobro se zabavimo i da pomognemo životinjama. Pomožemo životinjama, samo još jedno kratko pitanje, doktore Jozo, ovo je ljepotica ili ljepotan? To je ljepotan, to je kujica Trevora, stara oko 2 godine, koja je zajedno sa bratom izbačena tu kod našeg skloništa prije 3 tjedna. Ali zahvaljujući ambulanti, pomoći ćemo je da bude bolje, da se fino odmori i ono kako se obično pita u novinarskim javljanjima, kako je prošla noć u vašoj veterinarskoj ambulanti? Pa prošla je relativno mirno, zaprimili smo jednog ranjenog psa i jednog šišmiša. Eto ga, nisu samo šišmiši u veterinici kad me šalju, nego imaju Dumovcu. Pozdrav svima i ako možete, svratite na koncert. Dame i gospodo, da budete sigurni da sam to ja. Dobro jutro još jedan put. Došao sam ovdje, ne bih vam skrenuo pozornost na vrhunske majstore mačevanja. Budući da sam ja o mačevanju gledao samo u filmovima, draga moja djevo Bajna Pajička, ova pozicija je nešto što ne smijete koristiti na javnoj televiziji. Iz jednog jednostavnog razloga je da ova stoji dama koja je potakla sve mačevalce ovdje u Zagrebu na nešto što se zove na hrvatskom flash mob. Martina Zmajić, dobro vam jutro. Dobro jutro. Što je taj vaš fencing flash mob? Jer to ima veze sa ovom mrežicom tu? Ima. Predstavili smo mačevanje, odnosno grad Zagreb. Predstavljali su se gradovi iz cijeloga svijeta. Drugu godinu za redom u organizaciji Talijanske mačevalačke federacije. I prošle godine su djelovalo preko 100 gradova, ove godine preko 200. Naš uspjeh je bio prošle godine izabravši lokaciju ispred crkve Svetoga Marka kao najreprezentativniji dio Zagreba i bili smo 13. na top lajkova na popularnom Facebooku. Dobro, ove sad smo godine, bili kod čega? Fontana? Sad smo bili kod Fontana. Izabrali smo Fontana opet da se vidi panorama Zagreba i bio nam je lijepi sunčan dan, tako da su ispali video i fotke super i opet sad, evo, nalazimo se u prvoj trećini trenutno na svjetskoj razini. Uspjeh je veliki na svjetskoj razini, budući da su sudjelovali stvarno svi gradovi na cijelom svih kontinenta i moramo reći da je to postoji svjetski dan mačevanja na razini znači cijeloga svijeta. Eto. Martina, moramo obraniti vašu čast kod ova dva manijaka koja se mačuje tu. Alo, stoj, stani, ispričavam se, identificirajte se, molim vas. Ja sam Komšić. Kako? Ivan Komšić. Ivane, čime se ti to baviš da si ovako napasan prema ovome mladiću? Floretom, disciplina floret, mačevanje. Koja je razlika između floreta i ne floreta? U floretu je ova tu svjetlucava jakna, se vrijedi ko pogodak, a u maču cijelo tijelo što vidite tamo kod ovih recimo ljudi. Ajde, molim te pokaži kod ovih drugih ljudi šta to znači vidjeti se cijelim tijelom. Inače, dosta ti dobro ide, a? Je, ja sam reprezentativac Hrvatske.
trenutno najbolji na rang listi u Hrvatskoj i čekam po olimpijske kvalifikacije. Dobro, ti mi nisi tako opasan protivnik, idem do tvoga frenda. Oprostite mladiću, ovaj je tu, kaže, hvali se da je prvak, što ste vi? Ja sam isto prvak, ali u mlađim kategorijama, tipa kadeti i juniori. Ček, ima li možda iko da ovdje nije prvak od vas svi? Pa ima, kak ne. Možda Martina ili? Pa ne smije to sad reći. Dakle, bilo kako bilo, ako želite imati savršenu frizuru kad god skinete ovu prekrasnu masku, ako želite biti hit u cijelome svijetu kad vas snimaju za flash mob, morate početi od ovako malih nogu. Oprostite, koliko vi imate godina? 14. 14 godina, je li to dovoljno godina za počet? Je, čim krenu u školu mogu početi, za 7. Eto ga, jedan divni sport u kojem djevu svaku možete zadiviti svojim vještinama ili pak napraviti samo jedno prekrasno javljanje za upropastiti svoj večernji izgled. Dame i gospodo, dođite ovdje u Mačevalački klub, uživajte u Zagrebu, bavite se kojim god želite sportom. Bilo kako bilo, idem sada naučiti razliku između pravog mača i svega što sam krivo izgovorio o ovome javljanju. Doviđenja. Prvak do prvaka, rekli bismo, s obzirom na to koga je sve on predstavio. A vidim da je onda napokon našao sport za sebe, s obzirom na to da želi zadiviti dame. A vidiš ti da on ima, ma on ima taj gard, on u sebi ima to. Znaš ono, ili imaš ili nemaš. To je on to, ima. A vidiš, neki su vezani špagom, to me uvijek zanimalo, to valjda da se ne zanesu. Pa mislim, je li Frano svezan? Nije, Frano nikad nije vezan nikakvim špagama. Njega ne može ništa svezati. Da. To je za bodove, meštre. A za bodove? Vezani su zato da se vidi gdje ga ovaj mač, odnosno floreta, ovisi s čim se... Da, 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 bore, da, da se vidi, bodovi, da.